Poštovani gledatelji, dobra večer. Gledate još jedan pressing N1 televizije. Ja sam Petar Štefanić. Vlast u Hrvatskoj je na tankoj parlamentarnoj većini, ali vrlo čvrsta. Problema kao u priči, no nakon svih nestabilnih vlada čini se da imamo sad jednu vrlo stabilnu. Drugo je pitanje zašto i zbog čega, ali HDZ uz sekundiranje HNS-a ne mora se puno brinuti. Oporba luta, bestiljna i prije svega bez vođe. Stalno se nešto pokušava u parlamentu, ali gotovo reda radi ili dojma radi. Zadnji pokušaj izglasavanja povjerenja, odnosno nepovjerenja vladi, prošao je tako bez sudjelovanja HSS-a, iako im SDP Bianco obećao šest mandata u Saboru, više čak i od Tomislava Karamarka svojedobno. I onda se pojavila priča u večernjem listu da su i u stranci glas u dvojbi želili uopće sa Bernardićem i SDP-om pod ko zna koji put se pojavila i priča o trećem političkom putu. Jedan je intervju dala i Vesna Pusić u kojem je rekla da se Davora Bernardića u javnosti ne doživljava kao vođu. Večeras je s nama u presingu. Dobro večer, gospođo Pusić. Dobrodošli u presing. Dobro večer. Hvala. Dajte mi recite, rekli ste da javnost ne doživljava kao lidera gospodina Bernardića. Što znači to, gospođo? pa točno to što sam rekla dakle da ga u javnosti ne percipira se kao lidera, ali što se mene tiče to ne bi bio glavni problem. Ja ga ne vidim kao lidera. Dakle ja ga ne vidim u ovom trenutku kao nekog ko je uspio se e, okupiti oko sebe ljude koji nisu nužno samo najuži suradnici, nego i unutar svoje vlastite stranke ljude koji su možda nešto različitog mišljenja, ali su dobri i treba ih i treba zapravo svakog ko je koliko toliko prizdravoj pameti, a želi se javno angažirati, nekako mu pronaći i dati prostor. To mi se čini da nije uspio i dok to ne uspije, teško se može uspostaviti kao jedna osoba koja će onda još dodatno oko sebe okupiti recimo ljevi centar opoziciju evo ja sam čitao intervju mojeg kolege jasmina klarića u, u, u novom mm -hmm. listu gdje ste spomenuli to javnost ga ne doživljava kao lidera onda ste nekako odgovorili na to pitanje može lakše pitanje ali čini mi se da u tom trenutku niste se tako jasno decidirano izjasnili da ste i vi ti koji ne smatrate da je on lider kao da sad ovdje u emisiji idete korak dalje ako sam ja dobro shvatio Ne, samo, po samo pojašnjavam da. Tu, tu poziciju dakle to ne znači da se on ne može uspostaviti kao lider. On je mladi čovjek i možda dođe do toga, ali u ovom trenutku ja ne vidim da je okupio ljude i da ima tu snagu. To mislite na SDP ili na poziciju vođe oporbe eventualno? I na SDP i na I poziciju, jer predsjednik SDP, a objektivno govoreći, obzirom da je to najjača oporbena mm. stranka, je i lider oporbe ako je oporba objedinjena. U ovom trenutku nije. Kao što znate, u oporbi ne postoje koalicije i ovo što je bilo SDP, HSS, to je meni, moram reći, samo je bilo malo neobično i smiješno da se ti u opoziciji tri pol godine prije izbora dogovaraš za takve stvari. U opoziciji se u prvom redu traži sadržaj. Ovo je sad zanimljivo, gospođo Pusić. Mogu bi postaviti ono pitanje dvije stvari ste rekli da ne vidite davora bernardića kao lidera oporbe čak kao lidera i SDP-a dovoljno dobrog i da vam je čudno da su potpisivali sa HSS-om sporazum o oporbi tripet godine do parlamentarnih izbora e sad ono logično pitanje koje se postavlja bi se vi bavite obično političari kažu ne bavim se situacijom u drugoj stranci ne ne ja se mogu sad budući da sam provela dugo godina u. u politici dugo godina na čelu jedne stranke i u ovom trenutku više pomažem recimo glasu i članica sam naravno glasa, ali pomažem to, mislim da trebaju mladi ljudi iznijeti tu stranku. I mislim da si do, mogu e, dozvoliti jednu vrstu analitičke pozicije, mm -hmm. ne samo političarske u onom smislu kalkulirati ko će šta sad misliti ili ko će šta sad reći. Ja sam dovoljno dugo u politici da mogu malo i razumjeti šta se događa. Dobro, dajte mi recite, jel sad nakon ovakve vaše izjave vi niste čelnica stranke, ali da. ste dugo godina bili čelnica još i te veće stranke iz koje je sad ova izašla i tako dalje. Je li ovo sad znači da je dodatni otklon od SDP-a nakon ovog što ste mi vi sad rekli? ali pojavila se ta priča pa i se bio, vi od SDP-a kao glas? Nije bio ni priklon ni otklon. Ne. Dakle, mi nismo bili kao stranka, nismo izašli iz ove nove varijante HNS-a zato da bi bili pod nečim skutima. Izašli smo zato da branimo ono što smo uvijek branili. Što sam je uvijek branila, to je pozicija građanskog centra. Dakle, pozicija e, vrijednosti koje uključuju visoki standard ljudskih prava, građanskih sloboda, borba protiv bigotnosti, borba protiv kronik kapitalizma za slobodno tržište, e, sekularna država. Dakle, vrlo jasne pozicije koje, ako malo bolje pogledate, u ovom trenutku nema nikoga na hrvatskoj političkoj sceni koji jasno brani te pozicije. SDP to ne Svako ne pomalo nešto. Da. Nešto pomalo da. brani nešto, malo. A pa što im nedostaje od ovoga što ste sad naveli SDP-u? Analizirajte ih, pa da. ćete vidjeti. Da. A dajte mi recite, može se situacija i obrnuto gledati. Dakle, nakon što je SDP imao ovaj neuspjeh sa HSS-om, odnosno nisu bili na glasanju o nepovjerenju vladi, pa se to tumačilo na ovaj na onaj način. Počeli su glasovi iz SDP-a, pa ne treba nama više nitko. Stalno nekog šlepamo. Šlepamo taj HSS, šlepali smo HNS. Sad je taj glas. Možda su oni poručili eh, dio stranke, zapravo ide logikom da i oni idu samostalno na izbore, pa ste vi sad reagirali. E, ako vidite samostalno, i mi ćemo vama reći da i mi možemo samostalno. Je li moguće tako glasati Pa mi smo uvijek da. išli samostalno kao HNS. Mi smo prvi put išli u predizbornu koaliciju eh, 2011. Prije toga nikad nismo bili u predizbornoj koaliciji sa SDP-om. Dakle, nekakva moja politička tradicija je su samostalni izlasci na izbore. I u samostalnim izlazicima na izbore smo mi izgradili HNS onakav kakav je bio sa tim profilom. U među vremenu se dogodilo to što se dogodilo. Dakle, što se mene tiče, ja nijedan E, ni malo nisam odustala od tog političkog profila i dalje ću na njemu raditi jer mislim da ga u Hrvatskoj treba, a da li ćemo ići samostalno na izbore ili s nekim, mislim da treba prvo sadržaj definirati. Ja inače ne mislim da je to neka velika katastrofa što prvo ne mislim da je velika katastrofa što haesesa nije bilo u Saboru. E, možda samo šlamperaj, jer se znalo da čisto iz pristojnosti su morali biti tamo, ali ne bi promijenili mm -hmm. e, mogućnost da se Oni izglasa. Oni kažu da su zato i nisu došli. Nepojereni. Je li bilo sve izvjesno zapravo? Da, da, ali je pristojno da budeš tamo ako si. Mislim, da. i mi smo mogli otići, ali da. nismo jer smo se tako pozicionirali. To je neka vrsta poruke, ali da je neka velika tragedija. Ne nije. mislim da je velika A kako to tragedija. tumačite? Zašto je po vama HSS nije bio tamo? Ne znam. Ne Kao znam. moramo njih pitati. To je klasična uh, varijanta, ali Ne, evo, ne znam zašto da. je bio, ali ja prvo ne mislim da je to tragedija. Drugo, ne mislim suprotno onom što se stalno priča, da je to e, samo tako i pokazalo se poraz opozicije. Upravo obrnuto pokazalo se u dve, dva glasanja da vlada ima točno većinu od tri ili dva, kako god hoćete. Dakle, ima se, e, 78, minimum za većinu je 76. Prema tome, bilo koja grupa od tri zastupnika a možemo se sjetiti dosta grupa, koji, da ne kažem recimo, klubova koji, da, od tri zastupnika koji, bi mogli koji, postoje, otvići, da. koji postoje sada u vladajućoj da. većini, e, može srušiti vladu. Da, ali vi znate, gospođo Pusić, vi se bavite i teoretski politikom mm -hmm. da ne mora biti nestabilna vlast ona koja ima malu većinu. Da pa će može biti i stabilnija od one koja ima e, veliku većinu. Dakle, ovdje se čini da je igra brojki i takva, da je doista na knap. Ali u ovom trenutku se ne vidi uopće mogućnost ili možda se ja varam, sad ste vi spomenuli na koga mislite da bi mogao rušiti vladu? Bilo ko Do. ko ima tri ruke unutar vladajuće većine. Mila Bandić. Mo, Milan Bandić, Do. Milorad Pupovac, Aha. Manjinci. Bilo ko od njih može zapravo tražiti puno više od te vladajuće većine nego što u ovom trenutku ima. Jer o samo tri ruke, ta vladajuća većina visi. Ali ja ne vidim takve tendencije trenutačno. Ili možda sam kratko vidan. Da li... Ne, ja da, mislim... Samo kažete. Ili... Samo je činjenica da je to tako. Da li će se u tri pol godine dugo vrijeme, jako dugo vrijeme u politici, šest mjeseci jako dugo vrijeme u politici, šta će se dogoditi? Ono što se vidjelo jasno u dva glasanja u Saboru prošli tjedan je da da parlamentarna većina stoji na tri Zastupno. Dobro. E, e, jesam li ja dobro razumio da vi na iduće izbore neke europske ili e, iza toga parlamentarne prije svega, planirate izaći samostalno ili u nekakvom bloku kao što je ovaj tekst u večernjaku donio, dakle da li tražite možda e, na, na tragu onoga kako je porečka skupina se okupljala u onim izborima kada je SDP išao s HSLS-a, ove četiri stranke su išle posebno. Je li točno ovo što piše da razmišljate o tome da idete sa pametnim IDS-om i nekim ne, nezavisnim gradonačelnicima uspješni? Surađujemo sada baš s njima i sljedeći, ne sljedeći tjedan, ovaj tjedan je jedan, jedna vrsta okruglog stola, razgovora koji organizira IDS na koji smo također pozvani i sudjelovat ćemo u subotu u Pazinu a 9. prosinca glas organizira zajedno sa, oni organiziraju sa svojim zastupnikom u Europskom parlamentu Ninom Jakovčićem, uh -huh. glas organizira 9. prosinca sa Jozom Radošem, svojim zastupnikom u Europskom parlamentu, e, također jedan liberalni forum na kojem ćemo pozvati i pozvani su predstavnici tih stranaka i različiti, recimo, slobodno misleći ljudi u, u hrvatskom društvu. Kako ćemo ići na izbore e, nije uopće bila tema unutar glasa i mislim da ne treba u ovom trenutku biti tema unutar glasa. Tema, tema treba biti što ćemo zastupati i kako ćemo profilirati glas no. kao stranku koja zastupa te građanske, no. liberalno-demokratske no. vrijednosti koje su polako nestale s političke scene u Istočnoj Evropi. Evo spomenuli ste i Ninu Jakovčića, a on je upravo ovdje kod mene u presingu prvi puta nakon duže vremena opet spomenuo onu ideju kukuriku koalicije. Dakle, njegova ideja bila da se to opet široko ide i da SDP to sve skupa vodi. E sad mi objasnite, jel vi surađujete s IDS-om posebno od SDP-a ili je to sve pod istom kapom? A neki su čak i tumačili, naravno, da je Nino Jakovčić prije svega zabrinut za svoje mjesto u parlamentu i da mu je najlogičnije da ide na nekog koji koaliciji gdje će sigurno opet mjesto u Strasburu? pa prvo nino jakovčić je dobar zastupnik u europskom parlamentu i dobro bi bilo da bude Dobre. ponovno u europskom parlamentu, po mom Dobre. mišljenju ali naravno to ne može biti glavna odrednica ili glavni razlog za formiranje koalicija u hrvatskoj politici Dakle, kako će se na... Prvo, naravno da surađujemo samostalno. Mislim, naravno da glas surađuje samostalno sa IDS-om, samostalno sa SDP-om kad surađujemo na nekim projektima, na nekim glasanjima, na nekim uh, zakonima ili prijedlozima koji idu u, u parlament. Kad kad se okupi više, kad kad manje. Dakle, sigurno ne postoji neki trajni oblik koalicije u opoziciji. To ne postoji osim ovog što su potpisali eh, HSS da. i Ešte. Ali Vi vjerujete u to što su oni potpisali, da je to sad tako kako se događa ili nakon ovog neglasanja o nepovjerenju vladi? Ma čak i ne samo vezano na neglasanje, do. nego vezanje na činjenicu da ima dugo vremena do izbora. Kako će se to razviti, vidjet ćemo do tada. Sam ja vas dobro razumio da vi na neki način ne vjerujete Kreši Beljaku da će ostati uz esdepe Sad vas otvoreno. Ne, ne, ja mislim ne. da će on ostati uz esdepe ali da li će oni tako izaći na izbore Vidjet ćemo. Sa ovih šest mislim, mandata što je, to je popisano, to, je, to mislite? Pa prije toga su još, par, još evropski izbori, pa prije toga su, Dobro. Uh, mislim, čak i predsjednički. Jel tako, svašta izbori. tu može biti Dakle, ovamo, svašta će, da. će se tu događati. Da. A vas podsjeća Krešo Beljak možda na, evo, dopustit ću si tako pitanje, na Ivana Vrdoljaka možda? Ne znam zašto. Da. Pa, <laughs> tako da, da, da nekako malo ima neku enigmatičnu poziciju između ljevice i desnice. Sjećamo se kada je uspostavljanje ova vlada po pa onih sto dana mira vladi pa je sad uz SDP pa ne dođe na glasanje. Pa dobro, to je. HSS ima u svojoj tradiciji to da je on bio i sa jedne i sa druge strane. HNS ne, tako da u tom pogledu Do sad, do prije, do prije pola godina, tako, je li tako? Do prije da, par mjeseci. Da. A dajte mi recite što kažete na Ivana Vrdoljaka i njegovu najavu povratka na čelo HNS? Pa to sam ja rekla. Mislim da je to minimum, minimum minimuma pristojnosti da se on vrati na čelo HNS-a. Zato što nakon što je napravio to što je napravio, nestati i ostaviti ljude da se snalaze od kojih 90% nisu imali pojma da se to sprema, da se snalaze u toj situaciji, po ovom mišljenju je krajnje neodgovorno. I pitanje je minimuma njegove odgovornosti da se, kad je već to napravio, vrati i pokuša nešto suvislo, ako se da, iz toga napraviti. Znači, pohvaljujete ga za taj potez? Ne, mislim da je to minimum odgovornosti. Dobro. Kaže, ima vrdoljak da će provesti s HDZ-om ono što nije uspio s Milanovićem. Dajte mi to malo ovoga. To morate vi meni objasniti da. jer ne znam šta nije uspio da. s Milanovićem. Da, tako je rekao da i neće ići u društvo ako se ne vrem da je rekao sa Marasom, s Grmojom. Da, da pa dobro, u tom društvu prvo je bio, ne? a drugo na svakoj strani ima ljudi koji vam se mogu ne sviđati ili s kojima se ne slažete pitanje nije toga. Pitanje je fundamentalne orijentacije i svjetonazora koji zastupa jedna stranka. I u tom pogledu mi nismo imali većih poteškoća sa SDP-om. A da ćete imati poteškoće sa konkretnim ljudima, to ćete u svakoj koaliciji, ali to i on zna. Dakle, to Dobro, vi ste, vi ste već razgova, govorili o tome da se sad ne vraćamo predugo u prošlost. Jel vas sad kad gledate cijelu situaciju niste davali intervjue od povratka njegovog toliko. Je vas taj čovjek razočarao kad sad to gledate sve skupa? Mislim, vi ste ga, gospođo Pustić, zapravo stvorili kao svog nasljednika, je li tako? Da, da, ja da. mislim da on ima puno karakteristika koje bi od njega mogle napraviti ili su mogle napraviti dobrog lidera jedne mlađe generacije. Međutim, pokazalo se da nema čvrstinu, da nema zapravo dovoljno snage da iznese HNS sa svojom onom orijentacijom koju je imao na političkoj sceni. To je teško. Mislim, ja sam to radila puno godina i znam koliko je to teško. To je teško, ali ja sam mislila da će on imati snage to izdržati. Očito nije imao i podleguje tim pritiscima i pritiscima, pa mislim HDZ se spašavao da. i treba je nekog s kim se može spasiti i e, tu je pronašao e, taj izlaz. Et kažete, Ali pritici, nije ja bilo... na još nešto više od političkih klasičnih pritisaka. Evo, Vladimir Šeks je spomenuo i samo intervjuu da je on na neki način već bio dugo u kontaktu s Ivanom Vrdoljakom. Dakle, mnogi ljudi, Most je već bio spreman govoriti da se to radi o nekoj vrsti ucjene i političke korupcije. Dakle, da sad ne ulazimo u detalje toga svega, ali vi mislite da je tu bilo nešto drugo? Dakle, niko ne želi jasno izgovoriti, pa ni vi iz glasa da je Ivan Vrdoljak došao surađivati s HDZ-om zato što je imao na stolu nešto drugo, a ne kurikularnu reformu, kako on kaže. Ima nešto ne, ne kurikularnu reform, kurikularna reforma sigurno nije bila A što je nije, bio razlog, nije bila razlog. E, ono zašto ja znam jer smo o tome razgovarali je e, strah da neće uspjeti održati HNS na životu u opoziciji i da će stranka propast da ju on neće moći e, razvijati dalje da je imao tu snage od HDZ-a nešto tražiti u smislu svjetonazorskih modifikacija ili prilagodbi, da tako kažem, to bi to je mogao biti i dobar potez. Dakle, da se HDZ približio od onog kod je otišao daleko na desno, malo se vratio, da se približio nekoj vrsti jedne moderne stranke desnog centra, sa jasnim razumijevanjem svih ovih građanskih, ljudskih i političkih prava koje su u središtu zapravo razlike između jedne istočnoevropske sumnjivog pokušaja prema recimo, populističkoj demokraciji i stvarne slobodne zemlje recimo nekog evropskog profila. Da su uspjeli to približiti HDZ tome, to ne bi bio glup projekt. To ne bi bio loš projekt. Šta nisu uspjeli? Šta nije, šta nije HDZ sad drugčiji nego što je bio doba s Karamarkom? dobro, ali to je zbog Plenkovića, da. ne zbog a, a nije, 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 nije ima Vrdoljak ništa uh, tu dalje reformirao tu poziciju. Kažu da je Plenković napravio nekakvu uh, recimo desnocentrističku vladu. Dakle, naprosto je logično da se zapravo HNS prilagodi HDZ-u ili je junior partner. Zašto bi se HDZ prilagođavao nije, nije logično. Nije, jel? nije logično. Da. Uopće nije logično zbog toga što HNS gubi praktički sve ulaskom u ovu koaliciju i stavlja na kocku svojih 27 godina, a svakako zadnjih 20 godina političkog profiliranja, političkog rada, inovativnosti političke, pa i onda kad smo bili apsolutno sami na političkoj sceni, sav taj politički kapital stavlja na kocku i vjerojatno gubi E onda, ako ga već gubiš, onda ga trebaš izgubiti za, za nešto što je od Evo, krenula je reforma, kažu u HNS-u, kurikularna. Danas, što kažete na ministricu Divjak? Danas se hvale da je kurikulum informatike proglašen boljim, čak i od engleskog. I... Vidjela sam da. to u novinama. Da. Informatika je dobra stvar da. i treba imati u školi. Da. Ali to sa drugačijim pristupom obrazovanju nema nikakve veze. Sigurno je dobro da djeca imaju kompjutere, dobro da uče informatiku. Većina već i onako to rade, ali svakako je to sigurno bolje da da nego ne. Ali to sa drugačijim pristupom obrazovanju i s onim o čemu je bila kurikularna reforma, a to je u prvom redu građanski odgoj koji nije samo kroz predmet građanski odgoj, nego se provlači kroz uh, koncept svih predmeta koji se u školi predaju, uh, vjeronauk koji se uči u crkvi, a ne u školi i religije ili o religijama o kojima mm. se uči u školi. Dakle, jedan takav uh, pristup obrazovanju ovo ne vjerujem. Što a, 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 a vi ne vjerujete da ne dajte neku da tako kažem ono vrijeme neki grace period da se ipak nešto dogodi možda će se nešto dogoditi po vama ali šta da, da se dogodi da. mislim da bi se nešto dogodilo da. treba vremena ali da bi se znalo št, prema čemu ideš ti od početka kažeš šta ti je cilj dakle cilj ti je građanski odgoj u školama to nisam nigdje vidjela da je cilj. Nema cilj. Prema dobro. tome, e, nema ni načina da se to dogodi, ako nije cilj. Naravno da se neće dogoditi od dana kad ti kažeš do sutra evo sve riješi. Ali ako nije cilj, neće ako se nikad nije cilj dogoditi. Neće... Dobar, dobro. dobro. Gospođo Pusić, hvala vam za sada. Idemo na naš prvi blok reklama. Poštovani gledatelji gledate presing, večeras se s nama Vesna Pusić, pričamo o lijevo liberalnim koalicijama, odnosima u oporbi, ostanite i dalje uz presing. rješenje svih oftalmoloških problema po najvišim svjetskim standardima. Oči u oči sa svijetom. Sveti vid, specijalna bolnica od najgledanijeg sportskog kanala u regiji, najveći regionalni sportski portal i aplikacija sportklub.com. Svi sportovi, natjecanja, klubovi, sportaši najdetaljnije na jednom mjestu. Sportklub portal i aplikacija jedini prilagođavaju sadržaj tvojim željama. Kreiraj svoj nalog, personaliziraj ga u potpunosti i prati ono što baš tebe zanima. Ne dozvoli da ti išta promakne. Primaj obavijesti za odobrane mečeve, prati uživo rezultate, statistiku sa terena i ekskluzivne video sadržaje. Kuća je ultimativni sportski doživljaj za sve ljubitelje sporta. Preuzmi aplikaciju i postani dio najvećeg kluba na ovim prostorima. Sportklub.com Nezaboravno otvorenje Adventa u Zadru uz veliki glazbeni spektakl. Ivan Zak, 24. studenog u 20. sati. Trg Petra Zoranića Zadar. Prepustite se zimskoj čaroli Adventa i provedite večer za pamćenje uz najveće hitove Ivana Zaka. Mali ste, srednji ili poduzetnik početnik, imate dobru ideju i poslovni plan, ali vam nedostatak sredstava koči rast. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije u suradnji s Ministarstvom gospodarstva, poduzetništva i obrta te Hamag Bikrom pokrenulo je financijski instrument ESIF jamstva koji vam omogućava jamstvo do 80% glavnice, kredita do 15 milijuna kuna, a postupak je brz i jednostavan. Sredstva su na dohvat ruke, rast zajamčen. Saznajte više na hamagbicro.hr. Poštovani gledatelji, gledate Pressing, s nama je večera Svesna Pusić. Gospodin Pusić, rekli ste na početku emisije ne smatrate liderom oporbe, a ni stranke čak pravim, nema liderske kvalitete, gospodin Bernardić. E sad zaboravio sam vas pitati, pa evo mogu sad nakon pauze, Jeste vi u kontaktu nekim, nekom s njim oko toga? Jel vas on pitao nakon ove danas objave? Pa dobro, šta je vama u glasu? zašto, Kako je reagirao neko iz SDP-a na ovo? Ne znam, ja ne. nisam... Ja sam došla danas iz Beća, nisam bila Nekoj u iz stranke, zaboru, gospođa Mrak Taritaš ili... Tako neto? da nisam čula nijeku, nijeku reakciju. Ali nije to ništa niti novo, niti neobično, niti strašno. Mislim, to je nešto što s čim se treba suočiti i ako se hoće, jer objektivno govoreći jedna snažna opozicija u Hrvatskoj će trebati imati lidera vrlo vjerojatno SDP kao nešto, bez obzira da li se ide u, u predizbornoj koaliciji ili ne, ali kao neku točku oko koje se okuplja. A ne bojite se da, da, ne, da, ne se da vas sad nakon ovakvih poruka, neko bi rekao probnih balona oko tog pozicioniranja, sad kažu ovi iz SDP-a Dajte više s tim iz glasa. Dosta mi je sad i njihovih još ucijena. Koji su oni faktor da oni sad daju ne, tru, nisu, svoje uvjete? Da. Nisu nikakve ni ucijene, ni da. uvjeti, niti što traži da. niko. Da. To je samo pokuša prvo analiza situacije i dobro bi bilo da se tu cijela ekipa zbroji i počne razmišljati u tom pravcu da treba okupiti opoziciju ili možda ne, kako god hoće, ali kako oni misle se postaviti u svemu tome, a niko ni od koga ništa da, ne traži. Da. Dakle, što se glasa tiče, glas u prvom redu se treba pozicionirati i profilirati. Dakle, to je kritika, naravno i na naš račun, jer smo mi tekar počeli u tom smislu raditi novu stranku. Treba se profilirati kao stranka koja je odgovor za one birače i daje šancu onim biračima koji su u Hrvatskoj uvijek postojali, za koje je nekad davno predstavljao HSLS, recimo koje se maknuje iz tog prostora, pa ih je onda predstavljao HNS, pa se maknuje iz tog prostora, ali birači su ostali. Da, ali vi, ove ostatke HSLS-a, ipak ta stranka još uvijek postoji. Ono, imaju i gradonačelnika Bjelovara, tih manjih nekih gradova, bit će tamo izbori. Je li njih možda vidite kao opciju za neko to okupljanje na to liberalno Ne znam. U ovom trenutku ja ne hmm. razmišljam o okupljanju i koliko vidim moji kolege u glasu, ne razmišljaju toliko o nekom širokom okupljanju, više o dobro, dakle, prvo nekim ljudima treba dati gla, razlog da glasaju za glas. Dobro, dajte mi recite ovo s pametnim. Jel postoji mogućnost možda fuzioniranja s pametnim u glasu? Je to, ta ne znam o tome. Ne znam, ja, da, ne, da. Ne znam, ne da znam ali dva, znam da postoji da. komunikacija. Ali da. To, da. Jel ti ljudi konstantno žele se nametnuti na političkoj sceni uvijek i uvijek im malo nedostaje? Kao, a čini se da ste kompatibilni. Postoji li neka mogućnost i personalna da obitelj Puljak i ljudi koji su vezani za tu stranku možda... Ja ih znači ne poznam, znači. prema tome ne, ne, znači. ne znam ništa o tome. Dobro, dajte mi recite, imate po ovom najnovim istraživanju ste na rejtingu uh, sličnom haenesovom Istom. Istom, 1,3. Što 1, je 1 ja? da. I jeste zadovoljni s tim sad u ovoj situaciji? Pa koji... ne, to je to što se glasa tiče. Ja bih rekla, to uh, nije čak niti rejting, to je više uh, znak da je određeni broj ljudi uopće primijetio da se pojavilo tako nešto kao što je glas. Da se da pojavila jedna nova, novi projekt ili nova stranka na hrvatskoj političkoj sceni. A rejting će doći kad, počne, kad ljudi počnu prepoznavati vrijednosti, stavove, politiku te stranke, onda ćemo vidjeti kakvu, kakvu podršku. Ću. Dobro, pričali smo o Davoru Bernardiću. Danas je opet se spomenuo, uvijek prati priča Davora Bernardića, uvijek nekako i Milanovića. Danas je pojavila ta priča da je skoro izbačen iz stranke, jer nije plaćao članarinu. I onda mu je platio Arsen Bauk dio. Dajte mi samo da prokomentirate taj događaj vezan sa SDP. To je puno smiješnije vezano na Arsena Bauka jer svi znamo da je on jako štedljiv. On je jako štedljiv, <obsession> da, ali možda je htio taj dio priče. Ali dobro, da li je to vama nekakav isto pokazatelj stanja u toj stranci? Ono, naprosto moram to pitati. Ili je to neki bizaran događaj koji sad eto tako zbog bizarnosti izletio? Ja mislim da je bizaran, događaj. Da je bizaran događaj, ali, ali, kažem, mislim, ta stranka ima puno potencijala i zato smo ju svi komentiramo. Aha, dobro, dajte mi recite, kad spominje Milanovića, to, to je trebao biti uvod, uh, predsjedničke ambicije tog čovjeka. Vi ste s tim čovjekom surađivali blisko, mada ste imali ovakve i onakve odnose. Je li, je, li, je li on po vama kandidat za predsjednika koji bi bio vama prihvatljiv? Pa on prvo se treba odlučiti ili hoće ili neće. On ima puno dobrih karakteristika. Ja sam surađila s njim i na početku mi je bilo jako teško, ali onda smo se navikli i na kraju naše suradnje sam imala bolje puno mišljenje nego, o njemu nego što sam imala e, na početku. Dakle, on ima energiju, zna donijeti odluku, inteligentan je, obrazovan i stalno se obrazuje, što je vrlo važno. Dakle, u politici postoji jako raširen jedan prezir implicitni prema politici gdje ljudi koji su u politici misle da ne trebaju ništa znat, a da svejedno mogu uh, se baviti s tim poslom. On nije među njima, on stalno nešto radi i čita. Koji su mu mane, Njegova su mu? glavna mana je kad sve to stavite uh -huh. u jednu košaru, onda se on ritne i sve to prolije. <laughs> dakle, on ima tu tendenciju da ekstravagantno iskoči sa nekim stavom, 一。E potpuno šokira i naročito svoje pristaše. To je, to, mu je posebna, ja ne znam da li to radi namjerno ili to je naprosto A To mislite ono sa braniteljima, oni par osobina. poteza, oni rečenice upućene Beogradskoj čarši, to je to, je ja? puno, puno, puta, recimo. I Lex Perković je bio takva jedna, takav jedan slučaj. Potpuno nepotrebno, mi smo se puno oko toga natezali i svađali, potpuno nepotrebno u trenutku kad smo sa svim fanfarama ušli u euro. Evropsku uniju, nešto što... Neobjašnjivo. Da, da kako to tumačite? Dosta ne htio reći. Ali to pitanje osobne, neko to kaprica, je neko kaprica. Kažu da ne treba je, psihologizirati u politici To kod je njegova, njegova, naprosto da. takva osobna jednadžba, da tako kažem. To je njegova karakteristika. E sad, ta vrsta, e, recimo, sklonosti ekscesu, ja bih rekla, e, mi se čini da, da ipak je njava sa godinama, tako da da li će on tu se ublažit. Tamo još dvije godine za, do godinama da. I šta se dogodilo u ove dvije godine. Ja da. nisam tako se s njim družila da znam šta se dogodilo, ali često vas kad dobijete po glavi možete od toga možda i malo da. se opametiti Da postoji li mogućnost onda ako ja mogu sad malo dalje gledati u budućnost, ova ta recimo liberalna skupina strana, kao ova nekakvo okrupnjivanje, odnosno ta suradnja da Zora Milanović dobije vaš e, e, podršku za predsjedničke izbore ukoliko ide a da ga recimo SDP ne podrži. Pa sumnjam da bi se on odlučio i bez bez, to se bez, e, bez podrške SDP-a i bilo bi važno da ga SDP Do. podrži i teško bi uopće mogao pobijediti bez toga. Ali ako bi ga SDP istaknuo kao kandidata, sigurno da postoji realna šansa Ne mislite da, da bi on mogao bez SDP-a ići na izbore? Jel se i ta opcija spominjala? Pa teško, teško. bi bilo. Dobro. E, dajte mi recite, Radimir Čačić... Napao HNS, HNS mu vratio. ili imate tu nešto za uopće komentirati? ili imate potrebu? Ne. Nikakvu? Nikakvu. Jer s Vladimirom Čačićem ste bili bliska suradnica. Dakle, ono, doista sad vaditi uopće te odnose. Od, ali čovjek je župan. Možda ćete biti u poziciji da vi na neki način surađujete s njim. On je izvršna vlast na lokalnoj razini. Teško. Teško. Znači, potpuna je ignorancija na pitanje o gospodinu Čačiću. Nema, no, to je psihologija, ne politika. Psihologija? dobro onda nećemo dalje što kažete o predsjednici republike i ovom najnovijem sukobu takozvani između nje i premijera plenkovića što se tu događa gospođo pusić pa ona je sad na zadatku on, m, ostanka na mjestu predsjednice republike dakle ponovnog svog Dobre. izbora za predsjednicu republike to je očito um, u tom kontekstu je um, prepoznala, odnosno pročitala e, ispitivanje javnog mišljenja koje kažu da preko 70% ljudi ne podržava vladu. Zna da takozvano tvrdo krilo, odnosno malo radikalnije krilo HDZ-a također ne podržava Plenkovića. Nju više podržava. I na vama. To se, ona se oslanja na to, na to tvrdo, dakle ekstremnije krilo da. HDZ-a. To se čak vidi u saboru kad ljudi govore. Oni govore ljudi, rekli ste u intervjuu, kad govore ljudi koje je Karamarko doveo u stranku, da se oni zapravo referiraju na predsjednicu. Neko je da, doveo u stranku, da. nego koji, koji je, ih je promovirao. Da. da. Da, to se vidi, da. apsolutno. Ako, ako vam se da pratite, da. ja da. nemam što raditi kad sjedim u saboru, pa da. to pratim i malo analiziram, to se jasno vidi. Dakle, te oslanja se na to ekstremnije krilo HDZ-a i na činjenicu da velika većina ljudi ne podržava smjer u kojem zemlja ide pod ovom vladom i e, nastoji se nekako priha prihaklati da tako kažem na taj val da bi tu uspostavila svoj temelj za izbor ponovni da, za predsjednicu da. države. sam mi, gospođa Pusić, je, da, je, malo ću imati opet slobodu da to ovako prevedem. Jel, gospođa e, predsjednica počela malo glumiti možda ove predsjednike u ovim velikim silama ili ove koji su, koji su njima bliski, ne znam, e, dakle, neću reći možda Putina i, i Trumpa, ali možda Orbana i slične. Da li ona, je li ona sad ide tim smjerom da je zapravo na neki način, za razliku od Andreja Plenkovića, je li vama bliži Andrej Plenković od predsjednice Republike? A sad, ne znam, nis, nis, nismo bliski. Niko, niko mislim, baš tu nije nešto da. naročito blizak. Šta je predsjednica Republike točno politički? Ne mogu ocijeniti potpuno jer ona je krenula iz jedne relativno umjerenog profila prema, čini mi se, ekstremnije desnom profilu u toj svojoj predsjedničkoj funkciji obzirom da nema izvršne ovlasti teško je uspoređivati sa bilo kim ala orban koji ima sve ovlasti ili putin ili mislim dobro Putin možda malo, priča, malo pretjerano malo pretjerano ali nema izvršne ovlasti međutim činjenica je da je stalno nekako se tako da kažem, pokušavala pozicionirati kao da ima e, izvršne ovlasti i kao da preuzima na sebe e, djelomično neku ulogu koju bi trebala imati izvršna vlast. A dobro, nisu li to radili svi predsjednici? I Mesić, i Josipović? E, e, Samo jedna pusnota, rečeno, gospođo Pusić. Treba li po ne. vama birati iz parlamenta predsjednika? Sad, s obzirom da je ta nekakva borba to... uvijek... Da vam kažem ovako, ja sam bila jako protiv toga. Ja sam bila zagovornik toga da se predsjednik bira neposredno. Ček ste bili kandidirani zato, jednom i imali solidan uspjeh. Je, ali, ali ne zbog toga, da. nego zbog e, načelnih razloga. A to je, e, to je jedna funkcija sa velikim legitimitetom i malo faktičkih ovlasti. U tome je problem. Kroz, ne, poslijem, ne, dobro. ne, u tome je potencijalno prednost. Zašto? Zato jer... E, takva jedna osoba može ako ne prelazi svoje ovlasti može autoritetom svoje riječi i svog legitimiteta katkad kad biti jedan korektivni faktor ili otvoriti neke nove teme ili Dobro. Dobro. tako nešto međutim nažalost se pokazuje da to nije baš tako i sad se dosta jasno vidi taj Sukob i konfuzija, pogotovo u vanjskoj politici, što nama zbilja ne treba. Konfuzija u tom odnosu između vlade i predsjednice. I ako se bude zaista išlo u tom pravcu, onda ću, sam ja sklona promijeniti mišljenje i reći kad je već tako, onda nek se izabere kako iz ima većinu. Da, dobro. Ali onda gubimo... Jer Peđa Grbin je već predložio prije neki dan da je to već treba taj cirkus konačno, kako je on to nazvao, zapravo koji nas puno košta. A svodi se samo na to da mi novinari prepričavamo jesu li Plenković i Grabar Hitarovic se to pogledali nije... toplo ili hladno. To nije... Radi se o diplomatskim isto problemima, nije... putu Rusiju recimo. Nije tu da. nužno tako. Da. Da. To bi moglo izgledati drugačije, da. ali nažalost ne, ne izgleda. Tako da, da sam i ja sve sklonija popustiti reći možda bi to bilo jednostavnije. Naprosto izgubili bi taj jedan, ajmo reći, potencijalni korektivni faktor. Ali to i sad ne funkcionira tako zato što tu autoritet riječi ne postoji nego su de facto stalno sukob, sukobi oko aktivnosti različitih. I e, možda bi onda bilo jednostavnije da kogod da, ima parlamentarnu da, većinu da. ima i nominalnu. Što kažete na ovaj njen put u Rusiju? Dakle, ministrica vanjskih poslova ste bili. Kako vam se čini da zapravo odlazi ona tamo bez ministrice vanjskih poslova? Pa onda ide paralelno tamo i Milan Bandić, odnosno... Mislim šo, da nije išao na A ne, Dinko Cvitan je na kraju, kraju išao. Išao tako je, Milan Bandić na kraju nije išao. Ali, ali zanimljivo je to, dakle ona je dobila, veleposlanik uh, uh, ruski u Hrvatskoj je dao jedan intervju nakon toga gdje ju je ishvalio tamo za cijeli taj put vrlo otvoreno. Što biste vi rekli u ovom trenutku? Je li gospođa Grabar-Kitarović se doživljavala kao netko koji je došao iz krugova bliskih američkoj politici? A sad vidimo da tamo i u Rusiji je prilično dobro uh, kotira ima nekakvu prednost u odnosu na Plenkovićevu administraciju. Je li to posljedica toga što su trenutnočno Rusiji i Amerikanci sa svojim vlastima na sličnom polu? Ili uh, kome je bliska gospođa Grabar-Kitarović? Ne, to, to nema da. veze sa uh, da li, ste, da li je bliska jednoj ili drugoj strani. Ima veze sa percepcijom i jedne i druge strane ko bi eventualno mogao biti neka vrsta dobrog, ne znam da li je to saveznik ili dobrog, dobrog kontakta u toj zemlji. Amerikanci momentalno nisu za nas zainteresirani i nisu zainteresirani za ovaj dio svijeta. Dobro. E, a Rusi su jako za nas zainteresirani i za ovaj dio svijeta. Izrazito. E, Amerikanci, koliko ja čujem e, pitanja mm -hmm. ove regije, da mm -hmm. tako kažem, pa onda u njoj i Hrvatske još nisu uspjela doći niti do kata na kojem sjedi ministar vanjskih poslova u State Departmentu. Dakle, Dosta smo na repu što se da, da. interesa tiče i to nije niti neobično u ovim uvjetima u kojima se vidi da američka vanjska politika nekako ide prema onim starim sferama interesa koje su nekak, nekad postojale, gdje su se kao poštovale svje, sfere ruskog, američkog, pa sada vidimo i kineskog koji je novi čimbenik na političkoj sceni, međunarodni u tom pogledu. Zatim recite u čemu se taj ruski interes i veliki interes prema njima. i to, Imate vi osjećaj da, da Rusi imaju neke svoje igrače ovdje u hrvatskoj politici. Sigurno da. imaju. Ko su oni, ja ne znam, ali sigurno imaju. O tome ima već i nekoliko knjiga napisanih o vezi i svjesnoj diplomatskoj akciji između ruskih vlasti i naročito desnih i ekstremno desnih političara i političkih stranaka u Europi. pa tako recimo je poznata veza sa Marine Le Pen i nju zovu u Europskom parlamentu Madame Putin. Dakle, mm. i ona to ne skriva da, da njeznu stranku i financiraju i tako dalje. Vidi se i oni su puno, puno sofisticirani nego što se to nekad mislilo. Dakle, e, i u e, različitim vrstama nekakvog cyber konflikta, da tako kažem, dakle internetskog komuniciranja preko Facebooka, Twittera, na različite druge načine, hakerskim eh, intervencijama su, eh, kao što se vidjelo, puno, puno prisutniji u evropskoj politici i svugdje gdje se nešto događalo, Dobre. recimo Brexit, hmm se to vidjelo. Vidimo sad i o, o, kako se razvijaju događaji u Americi sa ovom Mullerovom komisijom koja to istražuje u američkim izborima. Dobre. A kažem, postoje nekoliko vrlo zanimljivih knjiga koje u detalje dobra, to dajte analiziraju. A dobro, da idemo na Hrvatsku. Dakle, ja ne znam da, s kim oni rade, da. ali sigurno da, rade. Ivan Pernar Zato... je tu kod mene isto u emisiji govorio da je on tamo hodao po, do veleposlanstva, da ga, da ga je kontaktiralo, rusko veleposlanstvo, je li on išao k njima ili oni tamo? Mislim, mislim da je on išao k njima i sigurno, ali mislim da imaju i neke, da tako kažem, Ozbiljniji igrač, da, okay. Dajte meni da ja to kažem, ali... Ali nije... svakako, svakako, je... ja sam to da, čula da, da Pernar govori. Dakle, jel... ništa oni neće baciti preko palube, da. sve šta se, šta se nudi će prepoznati. Jel li Tomislav Karamarko bio blizak Rusima? da a je li po vama gospođa predsjednica republike u ovom trenutku jasno predstavlja ono što vi zovete u hrvatskoj je snaga koja se na neki način zalaže za nešto što vi zovete neliberalna demokracija u europskim zemljama uglavnom postkomunističkim za razliku od zemalja liberalne demokracije postoje zemlje koje su čak i definirale sebe da se razvijaju poput mađarske je li vi vidite kolindu grabar kitarović da ona na taj način želi profilirati naše društvo i našu državu? Pa ne vidim ju da ona sad profilira da. društvo dobro. i državu. Da. Vidim više da profilira dobro. sebe mm -hmm. i da hoće dobiti sljedeće da. izbore. To da. Je ono... A to legitimno ili preveliki makevelizam, kako ste mi pa sad Pa to je da. po mojom mišljenju legitimno. Da. Žena hoće još jedanput put na izborima i biti na toj, na toj funkciji. funkciji. I gleda podatke i ocjenjuje u vezi s tim se postavlja, da. ali ne mislim da je ona, barem ne za sada, ne vidim, ona je tu i tamo istupila, recimo, sa pozicija ili vežući se za ljude koji su ultrakonzervativni. Ko, na koga mislite? Različiti bujanci i takvi ljudi. To je koji bilo vrijeme bili... kampanje? E, nije, ne, ne, u vrijeme, recimo, e, kak se zove, inauguracije. Nakon inauguracije nije to da bilo. Ovo što je, je spominjeno sa dakle, mamićem, ova večera, organiziranje... Dobro, da? to se ne bi mešati. Dobro. Ove, šta je to, ne znam točno, ali, ali je istupila par puta sa takvim recimo pozicijama, ali ne vidim da je još iznjela neki konzistentni pogled koji bi govorio, jer šta, u čemu je suština neliberalnih demokracija. Populisti su razumjeli da de facto izazivajući strah, mržnju, neprijateljstvo mogu dobiti glasove mogu ljude utjerati u jednu situaciju u kojoj mogu dobiti glasove i oni nemaju nikakvih problema s tim. Jedino njihovo razumijevanje demokracije je ko je jači taj kvači. Drugim riječima, ko ima više glasova, taj ima sva prava i sve odlučuje. Ko je u manjini, njemu ništa. A to nije, tu se recimo Detokvil da. rola u grobu da. kad, kad da. čuje tako da. nešto. Kažu vladovina većine i zaštita manjine zapravo je bila jedna od onih demokratskih definicija. Okay. Dobro. E, Gospodin Pusić, prekinuo sam vas malo jer moramo ići na drugi blok reklama. E, Poštovani gledatelji, gledate Pressing, s je večeras Vesna Pusić, ostanite i dalje uz N1. Ki Brendovi samo za vas. Nove ideje za vaše kupatilo. Proverite zbog čega smo najbolji. Enmon više od sveta keramike. Razvijamo poduzetničke zone. Otvaramo nova radna mjesta. Ulažemo u istraživanje i razvoj moderniziramo škole i gradimo studentske domove. Obogaćujemo turističku ponudu. Obnavljamo kulturnu baštinu. Jačemo prometnu povezanost. Potećemo razvoj sela i poljoprivrede. Kroz EU fondove zajedno mijenjamo Hrvatsku. Na mom radnom stolu pokraj prozora bile su knjige. Školski pribor i omiljena pjesmarica u kojoj sam uvijek pisala svoje misli i osjećaje. Bijele zidove obljepila sam posterima omiljenih glumaca i pjevača. Posebno mjesto u sobi imali su plišanci koji se nalazili posvuda, po krevetima i policama, sve do kraja osnovne. Kada je došlo vrijeme upisa u srednju školu, jedino je moja obitelj vjerovala u mene. Ta ja vjera i soba su mi pomogle da postanem osoba kako sam danas. Doniraj za djecu u SOS Dječjim selima na 060 90 55 i ponosi se sobom. Poštovani gledatelji i gledate Pressing, s nama je večera Vesna Pusić. Gospodjo Pusić, izgubili smo arbitražu u slučaju INA-MOL, platit ćemo i te troškove, ali nas čeka i proces u Washingtonu, gdje, proces koji je pokrenuo MOL. Tu isto nisu baš neki izgledi. I sad mi recite u cijelom tom konglomeratu problema vezano za INU, kako vi to vidite i konkretno i s ovim detaljima koji su izašli, zašto smo izgubili arbitražu? Spominju se neki detalji, pristranost suca Turudića u procesu i tako itd. Pa mogli bi sad to dugo, ali radit ću kratko. A kratko je da mom mišljenju smo arbitražu izgubili zato jer je Ustavni sud srušio pravomoćnu presudu vrhovnog suda. I vi se nadirate. A, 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 a što to sad znači, zato smo izgubili, ali taj sud je to smatrao, kako bih rekao, pravednom i plauzibilnom odlukom. Mislim, nisu oni, ne vode oni vanjsku politiku u Hrvatsku nesumjerljivi su uh, razlozi nesumjerljive mm -hmm. su te dvije veličine mm -hmm. dakle s jedne strane imate najveću korupcionašku aferu u hrvatskoj mm -hmm. i s druge strane imate proceduralne pogreške koje su navodno ugrozile ljudska prava uh, osumnjičenika ili osuđenika već u ovom ve slučaju. E, zato što se s nekim čovjekom nije razgovaralo direktno mm -hmm. nego ne znam, mm -hmm. preko video linka ili, mm -hmm. ili, ili, ili Skype-a mm -hmm. ili čega već. Dakle, nesumjerljive su te dvije veličine. Tu se dalo možda e, intervenirati da se doradi nešto ili da se na neki, na neki način to... E, e, popravi, ali srušiti cijelu pravomoćnu presudu e, se meni čini apsolutno naprosto ne, nesumjerljivim. Da, a dajte mi recite, je li ovo sad... Kako bih rekao, kritika Da, ta presuda na, na, nije da, srušena. Da, da. E, arbitraža, po mom mišljenju, bi izgledala sasvim drugčije. Da. I ko je onda odgovoran za to što? Ustavni sud? Da, mislim, ovdje je i Vlaho Orepić svojedobno predlagao da se raspusti Ustavni sud sad i da je to zapravo jedna institucija koja uopće ničemu ne služi u Hrvatskoj. Ne, ne, sad, nije istina da. da ničemu da. ne služi. Da. služi. Ali u ovom slučaju ste kritični prema Prvo, toj prvo vrduci, služila da. je raznim stvarima, ali Ustavni sud ima apsolutno svoju funkciju. Međutim, u Hrvatskoj je, nažalost, se pretvorio, ili ja se nadam da će se vratiti natrag, ali je u jednom razdoblju se naprosto počeo ponašati kao konačna instanca sudovanja, dakle kao najviše instanca sudovanja. Što, ne što nije, ne bi Nije, Kao sud iznad vrhovnog Ustavni suda još jedan. Ustavni sud je de facto samo procjenjuje procijenjuje, ne. odnosno ocjenjuje ustavnost da. pojedinih ali da. dobro podruka. u njegovoj ingerenciji su bile onda i te proceduralne stvari koje su možda, kao što ste sami rekli, kršile poziciju osumnjičenika ili u tom trenutku osuđenika, konkretno Ivoj Sanadera. Dakle, oni su se bavili ipak svojim poslom. Sad, e, jesu li utjecali i na međunarodnu arbitražu u tom trenutku ne da. da li je njihova odluka njihova da. odluka po mom mišljenju odnosno činjenica da, da su se pravomoćna presuda ob oborila je apsolutno utjecala na ishod arbitraže toga treba biti potpuno svjestan da. Ha, a, hoće preuzeti odgovornost. A preuzeti... ovo novo suđenje sad u tim slučajevima, jel vas to uopće... Kako vi gledate na nešto što je prije 6-7 godina krenulo, pa je sad palo, pa ima veze i sa našim pozicijama međunarodnoj politici. I sad opet nakon svega toga kreće nekakvo suđenje koje će trajati, vidjet ćemo koliko, to mrtvarenje, mislim, da. svih, uključujući i Ivesa Da, Ivica Todorić, rasplet događaja je taj, pogotovo u tom kontekstu. Dakle, imamo sad jedno, jedan stand-by situaciju sa njegovim dolazkom u Hrvatskoj. Opet je napisao nedavno blog. Ako, ako se ne varam, mislim da je danas dobio i unuka. Ali eh, on je u Londonu, do proljeća će biti tamo, prema svemu sudiću. Da, to isto mi nije sasvim jasno kako se to moglo dogoditi, ali navodno pravnici to razumiju kako se moglo dogoditi da on tamo sjedi do proljeća, a ne u okviru 90 dana ili 60 dana više se ne Kako sitalo. su svi najavljivali, ali kako na kraju je to, tako ispalo. Kako Dobro. je to bilo, to sigurno postoji neko objašnjenje, ali meni zaista nije jasno kako je to moguće. Međutim, to sa Ivicom Todorićem je... Šta god se htjelo napraviti je potpuno jasno da je se njemu htjelo dati vremena da on ne samo ode, nego i sredi sve svoje papire zbog toga što se sve to vuče od početka godine. Dakle, on je imao vremena otići, ona cijela pro, produkcija tamo gdje u petu jutro ili šestu jutro ljudi ulaze u Kulmerove dvore, ulazi policija. Kad ja znam iz naslovne stranice novina da je u Londonu, jer je dva dana prije toga cijela naslovnica novina da je čovjek u Londonu, mislim, dakle sve skupa je jedna, jedna kruha i igara predstava šta će tu stvarno biti, da li će se to tako slijediti, da se to razvlači, ne bi li se nikad ne riješilo. Nije isključeno, nije isključeno. s obzirom ne, na naše iskustva. Evo, samo još zadnje pitanje. E, nismo stigli o nekim stvarima u Evropi pričati, ali vrijeme nas je ovoga dočekalo. E, Recite mi vaše osobne ambicije, gospođo Pusić. Vi ste nakon osnivanja glasa na neki način najavljivali da ćete se malo čak i maknuti u stranu. Sad ste se opet malo angažirali više. E, ovo oko neke međunarodne karijere, onaj pokušaj za glavnu tajnicu un nije uspio. Je li imate neke ambicije vezane za stranku, za Hrvatsku ili za nešto u međunarodnim organizacijama? Pa, ja, moje glavne ambicije su sigurno uvijek za vezane za Hrvatsku u smislu tu bi je najviše stalo da se nešto napravi. Ako mogu nešto tu uh, doprinje da se napravi u skladu s onim što ja mislim da je put prema pristojnoj čovjekoljubivoj uh, državi, onda ću svakako to raditi međunarodno postoje neke naravno mogućnosti jer to sve zapravo nije bilo sasvim nezamijećeno da tako kažem ali bez podrške države je bilo očito da neće ići međutim Sreća je bila da je ipak to sve bilo javno tako da je puno ljudi vidjelo tu prezentaciju, tako da tu isto kažem. Pa to bi sigurno da, bilo da, nešto zanimljivo. Da. To nije sad karijera, ja da. nisam na početku života da radim novu karijeru, ali nešto zanimljivo bi moglo biti. Dobro. Evo gospođo Pusić, hvala vam lijepa što ste došli u presing. Vjerojatno ćete se vi stranke čuti sa gospodina Bernardićem, pa malo vidjeti te vaše isto odnose. Vjerojatno će ne, i... Evo, i naši od... odnosi su dobri i ja se dobro. nadam da on će dobro. se pozicionirati tako da bude u stanju preuzeti tu funkciju. Dobro, dobro. A, hvala vam još jednom. Malim. Poštovani gledatelji, bio je to još jedan pressing. Večeras smo razgovarali sa Vesnom Pusić. Vi naravno ostanite i uz našu Facebook stranicu, ostanite uz naš portal. Budite uz Dnevnik u 22. Dakle, ostanite uz N1.